Političar ima su puna usta obećanja za bolje uvjete života za osobe s invaliditetom, no osim liftera na plažama, malo se toga u istinu događa. Iz gradske uprave tvrde kako se trude ugraditi lift u svoju zgradu, no posljednji natječaj raspisan je prije 4 godine. U toj zgradi smješteni su i određeni županijski odjeli, dok je župan u palači Ranjina jednako nedostupan kao i ostali. To je veliki problem rješavati u spomenicima kulturne baštine, kakva je palača Ranjina, pa i druge, nažalost, palače u Dubrovniku nemaju mogućnost pristupa invalidima. Na tome se intenzivno radi, kaže župan, i spominje suradnju s gradom u namjeri da se napravi dizalo u zgradi pred dvorom. No nakon 2 propala natječaja čini se da su svi digli ruke. Župan ističe kako nastoje biti što dostupniji u smislu organizacije događanja na mjestima s lakšim pristupom. Za sve one manifestacije gdje imamo takve sudionike, radimo to van zgrade Ranjine. Evo i ovdje u studentskom domu smo radili određene prijame, određene konferencije na kojima smo naravno omogućili svima pristup. Do župana će lako oni koji znaju put, jer su rute iznimno važne za slijepe i slabovidne, no ne i oni koji tu dolaze prvi put. Riječi su Rose Matić, predsjednica Udruge slijepih, koja godinama traži od institucija da malim, ne tako skupim projektima doprinesu većim promjenama. Ja bih iskoristila ovu prigodu vezanu za to, za ove pametne semafore koji bi nama puno značili, i ona najava stanica u autobusu. Jer potpuno slijepa osoba, stalno nekoga mora pitati gdje smo sad. Možete misliti koliko bi joj to olakšalo da joj bude najava stanica. Audiovizualna pomagala u autobusima predizborno je obećanje vladajućih u gradu, no do danas nije ispunjeno. Matić ukazuje i na druge projekte koji bi im bili značajni, poput funkcionalnih pametnih semafora na koje su se pojedinci žalili zbog buke. Zamislite slijepu osobu, ona živi noćni život 24 sata. Znači ona u 10 mora biti doma ili tražiti nekoga da je vrati doma. Mislim, bili smo na jednom sastanku gdje je jedna gospođa rekla koja živi blizu aerodroma, ona je rekla onda bi ja trebala zatražiti da ne smije ni jedan avion sletiti za 10. Mislim, moramo neke stvari ipak malo prvo poći od sebe. Od pomoći bi slijepima i slabovidnima bile i trake na podu. U planu je, kako neslužbeno doznajemo, njihovo postavljanje u općoj bolnici Dubrovnik kako bi se olakšalo kretanje za osobe koje ne vide, a Matić kaže kako bi bilo dobro to staviti na još ključnih lokacija. Na autobusnom kolodvoru linija vodilja samo od nogostupa do šaltera gdje se može kupiti karta. Jer ja sam doživjela, ja sam išla kupova kartu i pitala sam ljude da mi kažu na kojem šalteru mogu kupiti kartu, jer meni ono sve blješti. Predsjednica udruge kaže kako je ove zahtjeve već uputila nadležnima, nada se kako će ovaj put zahtjeve uroditi plodom. Kad već ne mogu na sastanak do gradonačelnikovog ili županovog ureda, osobe s invaliditetom koje se otežano kreću, očito su osuđene na manja pomagala koja su im već odavno trebala biti omogućena. No za neke stvari nikad nije prekasno.